Naravno, i mi smo obilježeni ovim COVID vremenom i tako da nas je to uvelike ograničeno. Ali možemo reći da već na neki način smo napravili velebna djela, odnosno dogodila su se, nismo mi napravili. Svakako bi tu volio spomenuti i dolazak našeg nadbiskupa kardinala Josipa Bozanića, koji 19.3. na svetkovinu Svetog Josipa, zaručnika Blažene Djevice Marije, predvodio misnoslavlje. Onda je 1. svibnja bio apostolski nuncij Republici Hrvatskoj, monsignor Giorgio Lingva. I evo 10. lipnja, odnosno točnije 9. lipnja, ovdje će biti monsignor Josip Mrzljak, varaždinski biskup, koji će predvoditi središnje misnoslavlje navečer. Dakle, mi stalno govorimo taj 10. lipnja, što je svakako ispravo, ali činjenica jest da je to zasjedanje bilo 9. i 10. lipnja. Nekako smo si uzeli 10. lipnja, ali obzirom da je baš ove godine srijeda 9. lipnja, pa ćemo tu proslavu ove godine ostvariti 9. lipnja središnjim misnim slavljem u 18:30. Zasigurno da je to jedan poseban događaj. Zahvalni smo Svetom Ocu na tom daru godine Svetog Josipa i to primjećujemo po, ja bih rekao, većem interesu vjerničkog puka za lik Svetog Josipa. Da, mi se pripremamo kroz tih, dobro ste rekli, 19 srijeda. Svaka srijeda je posebna, svake srijede je novi propovjednik, novi zbor pjeva i na kraju svete mise uvijek neka druga javna ili manje javna osoba svjedoči svoju vjeru. I to bih rekao jedna duhovna priprema koja se ostvaruje ovdje u nacionalnom svetištu. Pored toga, evo, zahvalni smo dragom Bogu što smo ove godine mogli postaviti vitraje, rad akademskog slikara Josipa Boterija Dinija, za koji se pripremamo već mi 5 ili 6 godina, ali zapravo svetište od samog nastanka. Naime, prečasni Marijan Radanović u spomenici je zapisao da je crkva ili svetište završena što se tiče zidova, ali da nije dovršena što se tiče umjetničkog i liturgijskog uređenja u samom svetištu. To je potvrdio i akademski slikar koji uvelike uređivao ovo svetište, evo nažalost pokojni, Danijel Butala. I evo tu ideju smo počeli mi sad ostvarivati, a intenzivno se radi i mozaik koji će biti postavljen na središnjem zidu, tamo gdje, evo svi znaju, se nalazi središnji križ. Mogu reći da 2/3 tog mozaika u onom središnjem dijelu su već izrađene. Negdje tokom godine Svetog Josipa vjerujem da ćemo ih uspjeti i postaviti na sam zid, pa će, evo, Josipovi štovatelji zasigurno biti oduševljeni, vjerujem i nadahnuti i moći će snažnije moliti. S tim da je to tek prva faza. Slijedi nam još i postavljanje vitraja na, evo, biskup Šaško je to nazvao kao krila, pa evo, naravno o tome sve ovisi i naša financijska sredstva, pa evo za sada ćemo se zadržati na tom središnjem dijelu, a ovo drugo ostajemo otvoreni kao i drugim vitrajima koje bismo htjeli postaviti. Pored toga, jedna jaka priprema zasigurno je zavjetni kalež Svetog Josipa. Naime, to je jedna posebna priča na koju sam uistinu jako Bogu i Svetom Josipu zahvalan. Kada sam prije godinu predložio Josipovim hodočasnicima da bi mogli darovati nešto od svog zlata za zavjetni kalež, nisam ni slutio da će tako veliki odaziv biti. Dakle, doniralo je više od 1000 ljudi. Neko je dao možda jednu malu naušnicu ili možda samo jedan mali komad zlata, čak i neki su dali dijelić svoga prstena, neki su dali i nekoliko komada zlata i dakle u većim oblicima. Ali vrijednost tog zavjetnog kaleža nije zapravo u tom zlatu, koji zasigurno ima vrijednost. Ono ima i umjetničku vrijednost. Izradila ga je akademska kiparica Linda Milić-Kršnjavi. Prava vrijednost tog kaleža je upravo u tom zavjetnom daru. Naime, pored tih 1000 donatora, svaki od njih ili većinom njih više od 500 uz donirano zlato dali su i popratno pismo kojim objašnjavaju zašto to želi dati. Ja mogu samo kratko spomenuti neka. Dakle, jedan od prvih donatora bila jedna gospođa koja je po prilici ovako napisala:
ovu ogrlicu darovao mi moj suprug za naših 10 godina braka. Sada kada slavimo 40 godina braka, želim to ugraditi u tako zavjetni i sveti predmet. A nedavno pak je, ja sam to često spominjao, jedna gospođa kaže, ovu prsten, mislim da je dao mi je suprug za naših 10 godina braka, a sada kad slavimo 53, želim ih ugraditi u zavjetni kališ. Ili, sjećam se jedne male Dragane, doslovno se tako zove, ne znam kako izgleda jer je nosila masku, zapamtio sam samo njezine oči i ona je dala 2 para naušnica i 2 prstena. Bila je tada 7. razred. Ja rekao, Dragana, pa možda ne moraš sve dati. Mogu misliti koliko, evo, djevojčici znači taj zlatni nakit. Ali ona je rekla, ne, ja to sve želim dati Svetom Josipu. Ništa nije puno pričala, ali jednostavno je htjela i to se vidjelo da ona to iz srca daje. Nadavno jedna učiteljica dala je svoj zlatni lančić koji su joj njezini učenici poklonili kada je odlazila u mirovinu. I napisala je tekst, ovo su mi moji učenici poklonili za mirovinu, ja to više ne nosim. Želim kroz ovo zlato u taj zavjetni kališ ugraditi i same darivatelje kao i sve one učenike kojima sam predavala i koji sam odgajala. I evo takvih 500-tinjak priča o zavjetnom kališu. Dakle, i to je jedna intenzivna priprema. Bogu hvala, prvi put svetu misu iz tog kališa slavio je naš kardinal 19. ožujka. A on još uvijek, evo, nije do kraja dovršen, još uvijek se žele i mnoge detalje staviti u njega, tako da evo možda i to razlog zašto još, iako iz njega služimo svake srijede svetu misu, ali još onu vjerujem da će do 10.6. biti konačno gotov, pa ćemo ga moći onda u punom sjaju objaviti. Uz njega ide jedan cibori koji isto ima tako zanimljivu poruku. Nad samim poklopcem ciborija nalazi se Josip koji spava, a anđeo mu govori ne boj se uzeti ženu svoju. Naime, kada je to anđeo Josipu govorio ne boj se uzeti Mariju, ženu svoju, što je njoj začeto doista je Duha Svetoga, Marija je već bila trudna. I možemo reći da ispod ovog ciborija se nalazi živi Krist. Dakle, to su one hostije koje su po rukama i riječima svećenika postale pravo tijelo Kristovo. Josip spava na tom zamišljenom utrobom gdje se čuva presveti oltarski sakrament, živi Bog koji se nama daje za hranu. Moram priznati da je Sveti Josip i meni otkriće od kada sam postao rektor ovog svetišta. Kao svećenik koji studirao teologiju, naravno da sam poznat sa likom Svetog Josipa, ali nije izbliza tako kao ovdje dok, evo, čuvam po navodnicima njegovo svetište, odnosno zapravo najvažnije, želim posluživati Josipove hodočasnike. Uistinu mogu odgovorno reći, nema tjedna, a da mi ne dođe neko svjedočanstvo o Josipovim, o uslišanjima po zagovoru Svetog Josipa. Ta uslišanja pristižu da mi ljudi osobno pišu, da šalju preko maila, da dođu ovdje pa mi ukratko ispričaju kada su neka, da tako kažem, zanimljivija, onda ih zamolim da oni to napišu pa mi onda nakon toga napišu. Jedno od zadnje koje sam čuo je vrlo zanimljivo. Dakle, jedna gospođa je sanjala Svetog Josipa da se treba udati. Ona je razmišljala da bude redovnica. Nadam se da redovnici neće ovo krivo shvatiti. Ali ona ima sestru redovnicu, ima brata svećenika. Inače, njezini se roditelji bave zlatom. Evo, imaju nekoliko zlatnih ranja. Ali ona je rekla, ne, ali ja želim biti redovnica. Pričala je o tome sa svojim župnikom i župnik je rekao, ali Josip ti je zaštitnik svete obitelji, dakle ima tu nešto. Jednom trenutku, ona je bila još mlada djevojka, u njihovu radnju došao je jedan mladić od neke druge obitelji koji se isto tako bavi zlatom, ugledao nju, zove se Danijela, i zaprosio ju je. Ona je njega odbila jer ne želi i onda nakon toga se sjetila tog sna i vidjela je, zapravo to je onaj mladić o kojem je Sveti Josip govorio. I na kraju je pristala, vjenčali su se, imaju 4 djece. Najstarija njihova kćer je liječnica, druga kćer je medicinska sestra, još ide na neko doškolavanje, sin studira medicinu, a najmlađa Patricija studira teologiju na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu i ona mi je potvrdila, ona razmišlja o ulasku u samostalnu. Na neki način, evo, ja bih htjela ostvariti želju koju je mama imala. Dakle, mama mi je posvjedočila i zanimljivo, oni uopće nisu blizu Karlovca, barem ne dok je ona bila mlada. I kada je došla prvi put ovdje u svetište, ona je prepoznala lik ovog Svetog Josipa iz svog sna.
točno takav je bio. Dakle, ja isto kad sam tu priču čuo, isto sam ostao začuđen o ljepoti Svetog Josipa. Dakle, ona ima sretan brak, uspješan, rodili su 4 djece, zajedno su, zanimljivo, i oni se bave obrađivanjem zlata, ali evo, kaže, ni jedan od naše dijete neće se s tim baviti i evo, ako Bog da, najmlađa kćer će ostvariti ona njezinu želju da bude redovnica. Hoću vam reći da ljudi iz Međugorja pronalaze ili traže smještaj. Evo, nedavno se sjećam baš 2 gospođe iz Međugorja koje u Međugorju imaju radnju kojim poslužuju međugorske hodočasnike. Došle su ovdje i znam da su tražile smještaj negdje ovdje u blizini svetišta 2-3 dana i svaki dan su dolazile ovdje na misu. Dakle, od svuku dolaze. Ili još jedna priča. Nedavno, bila je nedjelja popodne, malo sam si odmorio i zvoni zvono na ulazu u župni dvor i si mislim, pa ko je sada, ali idemo otvoriti, Bogu hvala da se išao otvoriti, i dolaze jedan bračni par. I sad priča suprug, kaže, ma znate šta, veličasni, mi živimo u Švicarskoj, a podrijetlom smo iz Posavine. I idemo u Posavinu i vodimo se tu po autoputu pored Karlovca. I onako gledam svoju suprugu koja je onak nagnula glavu, mislim si, je li spava, bili ju budio, ne. Gledamo redovito prijenos mise preko društvenih mreža iz nacionalnog svetišta, pa se mislim, budem joj rekao, ajmo svratiti tu, ali se bojim kako će ona reagirati. Ipak ja njoj kažem, a ona kaže, pa ja sam molila krunicu. I bojala sam se tebi reći da svratimo u svetište jer bih htjela vidjeti, jer znam da se žuriš i da bismo htjeli što prije doći. Ali evo, isto smo mislili, Bogu hvala da smo to rekli. I navratili su. Došli smo ovdje, popili smo kavu, negdje oko sat vremena se družili i onda su mi ispričali cijelu povijest svoje obitelji. Kako su 80-ti otišli u Švicarsku. Imaju 3 djece. Htjeli bi da se djeca vrati, da žive ovdje u Švicarskoj. I kako njim jako puno znači lik Svetog Josipa. Ostavili su naravno i neke darove, uzeli nešto iz naših suvenira i bili jako sretni što su mogli svetište upoznati iznutra koje redovito prate putem društvenih mreža, osobito u ovom COVID vremenu. Nadalje, ovo svetište je uistinu postalo mjesto okupljanja. Osobito u korona vremenu često se događalo da obitelji koji su razasute po čitavome svijetu, kada je neki član njihove obitelji preminuo, nisu mogli ići na sprovod, onda su zatražili misu zadušnicu koju smo mi ovdje slavili, a oni su to doma ispred svojih malih ekrana pratili i na taj način bili objedinjeni. Za brojne oboljele od koronavirusa smo ovdje intenzivno molili i imam opet čudesna svjedočanstva o tome da su ozdravili. Dakle, trenutno sada u svetište gotovo svaki dan netko dolazi, uistinu iz svih krajeva lijepe naše Bosne i Hercegovine i evo čak iseljene Hrvatske. Ako mogu početi sa citatom našeg kardinala Josipa Bozanića prilikom blagoslova Novih prostora Laudato televizije, između ostalog je rekao, nije li Bog pripremao Laudato televiziju za vrijeme pandemije? Koliko su ljudi, zahvaljujući, gledajući program Laudato televizije, na neki način našli snagu i utjehu u tom korona vremenu. Pa ja bih rekao da je dragi Bog ili Sveti Josip pripremao i ovo svetište upravo za to vrijeme. Koliko je meni poznato, osim nacionalne televizije, 2 crkve ili 2 župe u Hrvatskoj imaju svoje vlastite kamere. To je svetište Majke Božje Remetske i to je svetište Svetog Josipa ovdje u Karlovcu. Kada je počela pandemija, većina misa se prenosila iz Remeta, a onda se dogodio onaj strašan potres i Remetska crkva je na neko vrijeme bila zatvorena. Tada su istinu sve mise, i jutarnja i večernja, išla odovut iz ovog svetišta. I mogu evo reći da sam tada postao COVID župnik. To je uistinu, dakle, još uvijek susrećem gdje god se pojavim, evo diljem mnogih krajeva lijepe naše Bosne i Hercegovine, evo izvan, ljudi koji mi se javljaju, imaju potrebu dati do znanja da su oni tada pratili misna slavlja iz ovog svetišta i mnogi od njih su ostali i neki novi pratitelji su našli. Tako da mogu reći da je upravo to donijela pandemija. Sad teško je reći da trebamo zahvaliti pandemiji, ali dakle, s jedne strane ima ona jedna šala koja se vrtila negdje koja će zapravo puno reći. Đavo trlja ruke i obraća se Bogu. Aha, vidiš, u ovoj pandemiji sam ti zatvorio crkve. A Bog njima odgovara, da, ali sam ja stvorio
obiteljske crkve. I to se zapravo dogodilo i u tome mi svjedočimo. Dakle, mnogi ljudi, evo, zahvaljujući ne samo ovim kamerama, kako i onim u remetama i nacionalnim kamerama, brojni drugi svećenici su domišljati, evo, Bogu hvala, u svoje male mobitele, organizirali različita liturgijska duhovna slavlja i ljudi su to pratili. I uistinu jedna, ja bih rekao, jaka duhovna aktivnost se u vrijeme pandemije događala diljem naših obiteljskih domova. I to je zapravo snaga pandemije. Naravno da se prestala ona brojna hodočašća. Ali evo, govorim stvarno konstantno ovdje ljudi dolaze. Ne u onom programu kako bi recimo u ovoj godini Svetog Josipa bilo da je sve normalno, ali opet ljudi su tu prisutni. A vidimo to i kroz tu virtualnu ili digitalnu komunikaciju. Uistinu brojni mailovi koji put dugo u noć odgovaram na te pristigle mailove, bilo da žele da ih spomenemo u Svetoj misiji, bilo da žele postati prijatelji nacionalnog svetišta, učlaniti se bratovštinu Svetog Josipa ili nešto novo što imamo, evo još jedna stvar, molitveni vjenčić Prečistog srca Josipova. U roku 2 mjeseca mi smo oformili 15 molitvenih vjenčića. Svaki molitveni vjenčić ima 31 molitelja, voditelja i duhovnika. I ti molitveni vjenčići su razasiti po cijeloj Hrvatskoj. Dakle, 31 puta 15. I neprestano nam se javljaju kako će se novi oformiti. Stvara se jedna jaka molitvena mreža okupljena oko Svetog Josipa diljem lijepe naše Bosne i Hercegovine. Pa ja mislim da je župa definitivno dobila svetište i da s jedne strane župa poslužuje svetište i hodočasnike, a svetište obogaćuje župu. To je stvarno. Istina, neki, ja bih rekao, možda malo i provokativni pa i zločesti jezici će reći da je svetište dobilo dobrog rektora, ali je izgubilo župnika. Jer činjenica jest da često i putujem prezentirajući Svetog Josipa i onda možda u tom vremenu nisam ovdje, ali opet s druge strane, Bogu hvala, ovdje zajedno sa mnom je uvijek i jedan od duhovnih pomoćnika. Sada je to prečasni Zlatko Golubić, supsidijar ovdje u nacionalnom svetištu, tako da duhovni život je istinu jak. Mi ovdje u župi imamo tri jake zajednice koje opet imaju nekoliko svojih manjih zajednica. Htio bih podijeliti na 3 dijela. To je zajednica mladih, koji opet unutar sebe ima 10 zajednica. To je obiteljska zajednica koja opet se grana nekoliko i to su upravo ove već spomenute molitvene zajednice koje ovdje djeluju. Imamo 3 molitvena vjenčića, ali i evo stvaramo brojne druge duhovne aktivnosti gdje se okupljaju ljudi. Dakle, župa je uistinu veoma aktivna i često se događa da ovaj prostor u kojem se i sada nalazimo nije dovoljno velik ili da se tu dnevno događa nekoliko strani. Naravno, u vrijeme korone se to nešto promijenilo, ali opet i dalje se tu događa. Posebno sam ponosan na mlade koji organiziraju različite evente, pa i u vrijeme korona vremena oni su bili nositelji, recimo, onog međunarodnog volonterskog projekta 72 sata bez kompromisa. Okupljamo djecu, ali kažem, evo, sve to ipak malo sada ograničeno u ovom korona vremenu. Ponosan sam na obiteljsku zajednicu. Ja ću reći samo ovo. Kada je bilo nacionalno hodočašće obitelji u Solin, iz ove župe je bio jedan autobus, dok znam da su koji put neke biskupije imale 1 ili 2 autobusa. Evo, toliko o snazi naše obiteljske zajednice. Ponosan sam i na naše čitače, pjevače, nekoliko zborova, sve to je, Bogu hvala, živi. Nadam se da će, kada korona prestane, to zasjeti još u punom sjaju. Dakle, ja sam bio svećenik Sisačke biskupije, pripremao sam tamo uspostavu Sisačke biskupije, što je bilo do mene. Sudjelovao sam u pripremi nacionalnog susreta Hrvatske katoličke mladeži i nakon toga sam se htio vratiti u svoju matičnu biskupiju, Zagrebačku biskupiju, u dogovoru sa biskupom Vladom Košićem, s kojim i dalje, usudim se reći, prijateljujem. Htio sam biti župnik u Zagrebu, iskreno ću to reći. I bilo mi je drago što me nadbiskup imenovao župnikom u Vrapču. Tamo je istinu sve dobro krenulo i to je još uvijek moja nedovršena ljubav, usudim se to reći. I uistinu se nisam nadao niti očekivao da će čak niti ispunjene 2 godine me nadbiskup premjestiti ovdje u Karlovac. I reći ću to da sam nadbiskupu rekao, ja to prihvaćam iz poslušnosti. Nije mi se išlo. To moji Karlovčani znaju i nije mi to uopće teško priznati. Jer, evo, htio sam biti župnik u Zagrebu. No,
Mi smo svećenici obećali poštovanje i poslušnost. Ja sam to kardinalu Franji Kuhariću i njegovim nasljednicima. To je sada naš kardinal Josip Bozanić. I došao sam ovdje i ne mogu reći da mi je sada žao. Dakle, uistinu se ovdje događaju predivne stvari. Župa Blažene Djevice Marije Snježne je među srednjim Zagrebačke nadbiskupije do 5000 stanovnika, ali upravo daje jedan poseban značaj ovo nacionalno svetište. Dakle, imao sam jedno strahopoštovanje dolaskom u svetište, pogotovo zato što sam znao da ovdje 60 godina boravio monsignor Marijan Radanović, koji je umro na Svetom Glasu, a kojega je onda naslijedio prečasni Lojzek Burija, koga sam zapravo ja naslijedio. Kada mi je nadbiskup rekao da dolazim ovdje, prečasni Marijan Radanović još je bio živ. Evo jedan mali detalj, rekavši mi da idem u Karlovac, prihvativši to, došao sam poskrivečki ovdje vidjeti jer nisam baš poznavao. I naravno, prečasni Lojzek Burija me odmah vidio, pozvao u župni dvor, tada sam došao u sobu Marijana Radanovića, on je ležao na krevetu, kleknuo sam pred njega i zatražio blagoslov. I on mi je blagoslov dao, što od meni osobno to puno znači. Ako je zgodno, ja ću sad reći ovo. Neki su to tumačili da je on je umro prije nego što sam ja ovdje došao. Ja sam rekao da će on umriti jer se već vidlo taj čovjek u godinama i da tijelo polako malakše. Neki su rekli da kad je vidio ko dolazi da ima preostalo nešto drugo. A ja ću pak reći onu iz starca Šimona, sad vidješ oči moje spasenje tvoje, otpušta slugu svoga u miru. Pa nek svak tumači kako hoće, ja ću si tumačiti ovaj bolji dio. I obzirom da su ovdje zajedno sa mnom i časne sestre, kćeri Božje ljubavi, sestra Brigita, recimo, je već 3. put i ona je puno surađivala sa prečasnim Marijanom Radanovićem i ona mi puno puta zna reći za neke projekte, kaže, ako vam to prečasni Marijan dozvoli, onda ćete to ostvariti. I tako da evo, mnoge stvari se ostvaruju. Ja vjerujem da imamo mi ovdje njegovu podršku i da zapravo mi sada ubiremo plodove ono što je on uistinu ono zahtjevno vrijeme radio, mučio se evo kroz tih 60 godina, da zapravo mi ubiremo plod njegovog i njegovih suradnika, bilo kapelana, bilo časnih sestara, mukotrpnog rada. Ja bih to volio spomenuti svoju majku. Kada je ona čula da dolazim ovdje, onda mi je rekla, pa to je zapravo, sam ti ja za to, pod navodnicima, ona je rekla kriva, jer ona je gajala veliku pobožnost prema Svetom Josipu, redovito je čitateljica glasnika Svetog Josipa i ja se sjećam još i kao sjemništarac i kao bogoslov, kada je počeo izlaziti, da smo mi redovito to listali. Ja neku posebnu pobožnost prema Svetom Josipu nisam gajao, iskreno ću to priznati, za razliku od sada kada se to u potpunosti promijenilo. Zapravo već puno puta se dokazao i kada sam baš zavapio, Josip se tu pokazao kao moćan. Da citiram, ne znam kojega sveca, Josip bez velike muke čini velike stvari.